Ja bih možda rekla da Kasno Marko na Kosovo stiže. Svinjska kuga kad se odnosno svinjska kuga, čekali smo je gotovo 3 godine. U okruženju je nekako znalo se ili da stiže, da je u susjednim zemljama, da će kad tad stići u Hrvatsku. I za to očito vlada nije bila spremna. Nije razvila nikakve sustave zaštite, prevencije ili protokole kako postupati u slučaju kad se pojavi prvi slučaj svinjske kuge. Dakle, razgovarala sam, bila sam prije, ne znam, mjesec, dva dana u Osijeku, razgovarala sam sa nekim i veterinarima, predstavnicama veterinarskih instituta koji su rekli da je zapravo cijeli taj sustav zaštite ne postoji više na području Hrvatske, institucije koje bi provodile te mjere zaštite, jer jednostavno ono, svi su otišli u isplativije mi je otići u privatnike veterinari, nema sustava, javnog sustava koji može provoditi te mjere zaštite. A onda kad se pojavio prvi slučaj svinjske kuge, vlada nije, dakle, reagirala oštro kako je trebalo reagirati. Dakle, kako su sve druge zemlje reagirale na pojavu prvog slučaja svinjske kuge, dakle, treba se stvoriti jedan ono sanitarni kordon oko toga slučaja i djelovati na sve svinje. To nisu radili, dopustili su da se ovo raširi u svim smjerovima i sada se moraju, evo, gombati sa posljedicama toga da su ljudi bijesni, da ne znaju šta treba raditi. Nisu znali onda kad se to pojavilo. Sjećate se onih slika, rekli ste i sami, krvi po cestama, mrtvih svinja koje leže na cestama, i to je ono dušu dalo za širiti tu svinjsku kugu. To su nevjerojatne slike. Svi stručnjaci su govorili da je ovo nevjerojatno kako se dopušta, jer ljudi nisu znali protokole, nisu znali što treba uopće raditi i kako se treba postupati. Dakle, vlada je čekala, razmišljala, ne znam, mjesecima dok se domisle koji su uopće protokoli, dok to spuste među proizvođače, građane daju upute, i onda se dogodilo da se ovo raširilo u omjerima kojima, evo, kako će to sada riješiti, zaista ne znam. Ne mogu odustati od preporuka, zakonskih preporuka, pravilnika i tako dalje, a ljudi su jednostavno bijesni, jer je vlada dopustila da do tog bijesa dođe. Pa ja zaista, evo, nisam veterinar da mogu predložiti, ili nisam s te struke da mogu predložiti neko rješenje, ali nešto će se morati naći. Bili su sastanci, zašto nema dogovora, to je sad i na vladi i na predstavnicima građana. Svak će trebati odustati sa svoje strane od nečega, ali nema drugog recepta za saniranje ove svinjske kuge, ali to je trebalo raditi na početku, na pojavi prvog slučaja. Nije se radilo i sad smo, evo, u situaciji da su svi bijesni i jedni na drugo. To je ono standardan, ja bih rekla, postupak ono HDZ-a, da ne pričam sad, da ne raširim tu priču na sve reforme. Dakle, nisu u stanju napraviti protupožarni sustav, da tako kažem, prenesenom značenju, i onda moraju rješavati požar.